Pa lijep je osjećaj, prvo pozdrav svima. Lijep je osjećaj, sigurno malo drugačiji osjećaj nego i koje drugo natjecanje ili koja druga utakmica ili utakmice, pošto je ipak svjetsko prvenstvo jednom u 4 godine i tu se sastaju najbolje reprezentacije svijeta i samim time predstavlja jako kvalitetno natjecanje i kojim se svim veselimo, pa tako i ja. I jedva čekam da počne da odigramo tu prvu utakmicu, da vidimo cijelu atmosferu na stadionima, pošto još nismo vidjeli stadione sve, a mene osobno zanima kako su to sve napravili, kako to sve izgleda. Tako da što se tiče toga, jedva čekam to i nadamo se naravno što boljem rezultatu. Pa mislim da emocije za Hrvatsku prolaze kroz mene još od dosta prije, od kad sam igrao za u 14, pa u 15, pa u 17, svjetsko prvenstvo u Čileu, pa u 21, europsko prvenstvo. Sad je ovo naravno nešto posebno ipak za reprezentaciju, svjetsko prvenstvo koje dosta emocija ostavlja, moram priznati, jer je nekako ostvarenje onog najvećeg cilja sa reprezentacijom, a to je da se igra svjetsko prvenstvo. Naravno, najveći cilj je da se osvoji, ali ipak kvalifikacija i igranje na svjetskom prvenstvu je nešto što jako puno znači za igrača i tako i za mene, i što se tiče toga sam presretan i kao što sam rekao, jedva čekam da sve krene. Pa eto, da se nadovežem odmah na Andreja, slažem se da je što se tiče tog energetskog dijela puno bolje da je svjetsko prvenstvo sada nego na kraju sezone, ali ima i onaj negativni dio, a to je da igrači koji su dobili neke male ozljede ili veće ozljede se nisu stigli oporaviti do početka svjetskog prvenstva, jer je puno manje vremena između kraja prve utakmice i svjetskog prvenstva nego inače. Tako da ima i pluseva i minusa koji uvijek, ali što se tiče nas, hvala Bogu, svi smo zdravi i svi smo puni energije za početak. Mislim da to je taj neki pritisak koji nas prati praktički cijelu karijeru, ali početak je uvijek najbitniji, najstresniji i nešto što ti, ajmo reći, odredi neki pravac gdje ideš. Naravno da ne mora značiti ako izgubiš ili dobiješ prvu utakmicu da si prošao ili nisi, ali sigurno da ti je puno lakše ako pobjediš prvu utakmicu i samim time ćemo vidjeti sve uvjete na stadionu koje još nismo vidjeli, tako da sve bi bilo lijepo da tu prvu utakmicu dobijemo i to je nama cilj, naravno, to nam je jasan cilj i po to idemo u srijedu po 3 boda. Frane? Pa i oni imaju jako kvalitetnu desnu stranu, imaju oni dosta kvalitetnih igrača, ali eto, ta desna strana im je nekako najaktualnija po medijima. S pravom, naravno, jer imaju odlične igrače na toj strani, ali imamo i mi odlične igrače na lijevoj strani, tako da bit će dobra borba na toj strani, definitivno. I mi znamo njihove kvalitete, oni znaju naše, sve o svemu na kraju je najbitnije ko će odnijeti ta 3 boda. Iskreno, prvo još ne znamo sastave ko će igrati protiv Maroka, tako da ako to budem ja u ovom slučaju, mislim da ću imati dosta težak zadatak, definitivno, ali imat ćemo težak zadatak i na našoj desnoj strani, jer njihovo lijevo krilo je isto odličan igrač i lijeva strana im je isto dobra strana, u sredini isto imaju dobre igrače, tako da sve u svemu moramo sve to igrati ko ekipa, a ne se braniti pojedinačno, nego se braniti ko ekipa i napadati ko ekipa i na kraju mislim da će to presuditi. To Ako izuzmem nas i ne pričamo nama, onda mislim da će imati 9 slova i da će biti, kao što je Andrej rekao, Lionel Messi s trofejom.